Pozdravljamo, dakle ovih dana smo mogli vidjeti prvi produkt kreativnosti nove gradske uprave u komunalnom sektoru, a to je odluka o načinu sakupljanja komunalnog otpada za grad Zagreb. Doduše, to je doneseno pod pritiskom zakonskog okvira, međutim, eto, i u tom smislu, barem nešto novo. Ono što je bitno reći, da to je jedan potreban korak u smjeru stvaranja, dakle, uvjeta da se otpad u što je boljoj i većoj mjeri ponovo koristi, dakle, kružno gospodarenje otpadom, i u tom smislu smo to i pozdravili. Međutim, ono što je jako bitno i zbog čega smo zabrinuti, je da bi taj sustav dao rezultat kad se uspostavi sredinom godine, nužno je imati infrastrukturu koja Zagrebu kronično nedostaje. Radi se o dostatnim kapacitetima za kompostiranje i radi se o sortirnicama. To se mora i može organizirati u roku 6 mjeseci, jednako kao i vrijeme donošenja, odnosno stavljanja na snagu ove odluke. Ako se to ne dogodi, onda bi kaotično stanje koje sada imamo u gradu Zagrebu moglo biti još i gore. Da bi se to dogodilo, nova gradska uprava mora odustati od klijentelističkog obrasca podizanja infrastrukture koja ne samo u Zagrebu, nego u cijeloj Hrvatskoj prilično snažno i dugo vlada. Dakle, ne treba projektirati čudesa i plaćati to desetinama milijuna kuna, nego treba naprosto definirati strojeve, postrojenja koje se mogu smjestiti u već postojeće hale, dakle, kakvih ima, ili se podhitno sagradi, to su tipski proizvodi, dakle, kompostiranje, sortirnica. To su u stvari skup strojeva koji čini jednu funkcionalnu cjelinu. Hoće li to gradska uprava uspjeti ili ne, ne znamo. Da bi uspjela, mislim da je nužno da promijeni sadašnji obrazac upravljanja, gdje očito 2 ili 3, možda 4 osobe se sele s točke na točku, s teme na temu, tamo donose sami strateške odluke i onda se u to ide. Zato smo i čekali, valjda, svih ovih 7-8 mjeseci da nešto čujemo uopće u pojedinim sektorima, a onda očito se bave onim što im bolje ide, a to su ideološko pitanje.